U Europskoj inicijativi obilježavanja tjedna testiranja na HIV i hepatitis od 20. do 27. studenog sudjeluje više od 700 organizacija u 56 zemalja, uključujući i Hrvatsku. A tjedan je to koji vodi do obilježavanja svjetskog dana HIV-AIDS-a koji se obilježava 1. prosinca. To pruža na neki način priliku za civilno društvo i zdravstvene organizacije, zdravstvene djelatnike i tvorce politika vezano za ovu tematiku diljem Europe da se ujedine ovaj tjedan kako bi pomogli da što više ljudi postane svjesno svog HIV i hepatitis statusa. Tjedan testiranja provodit će se pod nazivom Testirajmo se, tretirajmo, spriječimo, a osmišljena je kako bi se ohrabrilo ljude da otvoreno govore o prednostima testiranja na HIV i hepatitis i izbjegnu kasnu dijagnozu. Riječ je o krlju i spolnim putem prenosivim bolestima, što predstavlja javnozdravstveni problem. Prema procjenama UNAIDS-a u svijetu živi 36,9 milijuna ljudi sa HIV-om. 2 milijuna novoinficiranih je samo u 2014. godini bilo, kao i 1,2 milijuna smrti kao posljedica AIDS-a. Znači, to su doista brojke koje puno govore. U Europi 13,5 milijuna ljudi zaraženo je virusom hepatitisa B, a 15 milijuna virusom hepatitisa C. Iznimno je važna edukacija građanstva kako bi se prevenirala zaraza. Najčešće bivaju zaražene osobe u dobi od 30 do 49 godina. 88% dobije rizičnim spolnim ponašanjem, 86% muškaraca i 14% žena. U Primorsko-goranskoj županiji od 1985. do 2014. godine 130 osoba oboljelo je od HIV-a, a 45 od AIDS-a. Mnogi niti ne znaju da nose viruse, zato je važno testirati se. HIV bolest je zarazna, za sad neizlječiva bolest. To je kronični progresivni proces koji nastaje ulaskom HIV-a u organizam i koji traje sve do smrti zaražene osobe. Osoba zaražena HIV-om obično se ne osjeća bolesnom i godinama nema simptome, a AIDS je uzrokovan HIV-om. Od trenutka zaraze HIV-om pa do nastupa AIDS-a često prođe dugi niz godina. Zato se pozivaju svi na besplatna i anonimna testiranja na HIV i hepatitis te savjetovanja tokom sljedećeg tjedna.